obraćam vam se, kolegica Maja Sever, predsjednica sindikata novinara i predsjednica Europske federacije novinara i ja, moj ime Hrvoje Zovko, predsjednica Hrvatskog novinarskog društva. Znamo da je već sezona, ajmo tako reći, kraju, da ljudi idu na godišnje odmore, ali mi želimo upozoriti na neke stvari koje su evidentne u našem društvu, u okruženju u kojem živimo i radimo, da imamo svakodnevno nailazimo na pritiske koji ugrožavaju novinarsku slobodu, nekako živimo i radimo u okruženju koje je nepovoljno, nismo puno se pomakli, ako vidim, pogledamo ovih prvi nekoliko mjeseci ove godine u odnosu političara prema medijima, imamo i dalje u njihovoj komunikaciji neprimjerene istupe, zadnji takav je bio, ako govorimo predsjednika Milanovića i njegova komunikacija prema Hanzi mediji, što god ko mislio ili ne, ima sam pravo i utjecaj ne na tekst, na tekstove naših kolegica i kolega, način komunikacije, etiketiranje i uvrede su neprimjerene. Kada govorimo o ugrožavanju sloboda medije, ja ću iskoristiti priliku da kažem da mi je jako drago da je jučer Denis Mahmutović i redakcija 24 sata da su na pobjedili, da tako kažem, na Općinskom građanskom sudu u Zagrebu. Sud je odbio tužbeni zahtjev Splitskog suda Marija Franetovića, to je, taj čovjek ima još nekoliko tužbi protiv naših kolega. Sjećate se, to je sudac koji je sudio mladića, ako se ne varam, u Splitu, koji je priznao da je piroman, molio je za oprost, molio je da ga se ne šalje u zatvor i taj dečko je doživio tužnu sudbinu, umro je u zatvoru. Jako nam je drago da su kolege pobjedili na sudu, da je odbijen zahtjev suca iz Splita, ako se ne varam, i zapravo to isto je jedan od nasrtaja na novinarsku slobodu. Kad već spominjem to, iskoristit ću priliku da još jednom u ime HND-a, jer mi sindikata i isti stavi i manji, pozdravljam inicijativu predsjednika Vrhovnog suda koji je otvorio raspravu koja problematizira sudske tužbe protiv novinara, posebice kada govorimo o sucima koji tuže. Međutim, ono što je bilo vidljivo na zadnjem okruglom stolu u Vrhovnom sudu prije par dana, zapravo ostao sam šokiran činjenicom da mnogi suci su praktički, da ne kažem, ogorčeni time što mi upozoravamo na tom i oni uopće ne vide problem u tome, zapravo koliki razarajući efekt na demokraciju i na novinarske slobode ima svaka tužba koju podnosi sudac ili sutkinja protiv pojedinog novinara i medija. Todorić otišao u London i kada smo ipak malo napravili nekakvu autoanalizu svog rada i pisanja o tom gazdi tada. Ja znam da je teško i ja znam da i danas se prijeti povlačenjem oglasa. Mi znamo da je situacija još teža, da su mediji u krizi, da su novinari nezaštićeni. Mi znamo koliko su ljudi koji objavljuju te teme i istražuju te teme zapravo na udaru. Molimo vas, javite se, pomoći ćemo sa svih razina na kojima jesmo. Pokušavamo kao organizacije, i zato smo sazvali ovu presicu, vidimo i znamo što se događa. Neke stvari možda u ovom trenutku ne možemo dokazati, ali neke stvari su vidljive. Ta stvar koja je vidljiva jest da su neki tekstovi sa nekih medija nestajali, ne tehničkom pogreškom, nego nečijom odlukom, vjerojatno uzrokovanom nečijim pritiskom. Želimo vam poslati javnu poruku. Pokušavamo raditi na zahtjevima da se uspostavi nekakav jači pravni zakonski okvir za zaštitu novinara. Sindikalno pokušavamo raditi da se radi na zaštiti vaših radničkih prava, da nakon dva teksta ili nakon jednog priloga vaše radno mjesto nije ugroženo, a ja znam da ima kolega kojima je ugroženo. Ljudi imaju svoje živote, imaju svoju djecu, imaju svoje kredite. Moraju platiti vrtić ili izvanškolsku aktivnost. Ja zaista nikada nisam niti ću osuđivati. To je naš posao da vas pokušamo
bolje zaštititi. Da vam ipak pokušam osigurati nekakvu zaštitu. Zato danas govorimo na ovoj preskonferenciji. Ali što si rekla, nemamo mehanizme. Pa imamo mehanizme, imamo mehanizme. Jedan od mehanizama je čvršća i jača zaštita radničkih i socijalnih prava. Dakle, mi imamo dobar kolektivni ugovor, Zovko je uspio dobiti, jedan od rijetkih koji je uspio dobiti nekoliko puta otkaz, no sud ga na kraju opet svaki put vrati.